Sve vas, dragi hodočasnici, koji ste došli na ovo sveto mjesto, gdje ćemo zajedno moliti i Bogu prikazivati sve žrtve Drugog svjetskog rata i poraća, napose žrtve Blajburga i križnog puta. Hrvatska biskupska konferencija odlučila da komemoracija ovih žrtava i ove godine bude ovdje na Udbini. Mogla bi biti na drugim, mnogim drugim mjestima, jer nema dijela naše domovine koji nije obilježen križnim putem tih žrtava. U kojem god dijelu naše domovine bi se obilježavao ovaj spomen, ne bi bilo neprikladno. Za sada je to ovdje na Udbini u svetištu koji nosi naziv Crkva hrvatskih mučenika. Naš narod ima više mučenika koje je crkva službeno proglasila svetim ili blaženim, ali sve nevine žrtve ljudske povijesti se s pravom mogu nazvati mučenicima. Od žrtve Abela pravednog do svih Abela naših dana. Nijedan narod ne smije zaboraviti svoje žrtve. Ne smije to ni naš narod. Ali sjećanje na žrtve ne smije nas nikada ispunjati mržnjom prema ikome. Mržnja nikad ne jača život, ona ga truje. Zato se s pravom veli da mi mržnjom prema đavlu čovjek ne raste. Mi se okupljamo na ovaj dan, na ovom mjestu, kao vjernici, da molimo za sve žrtve koje su stradale u tom vremenu,
od kojih se mnogima nikada nije saznalo za grobno mjesto. Ali mi znamo da Bogu ništa nije nepoznato. Ovim žrtvama našeg naroda će najviše koristiti naša molitva. I to je ono najplemenitije što za njih možemo učiniti. To je jedini razlog našeg okupljanja na ovom mjestu. Zato je važno da sve bude pobožno i dostojanstveno, da ne bude ni jedne osobe koja je ovdje došla, a iz čijeg srca se ne bi vinuo Bogu neki vapaj, neki uzdah u obliku molitve za sve te žrtve. Žrtve će nam zato biti zahvalne, jer samo to od nas i očekuju. Zato još jednom hvala svima vama koji niste žalili puta i umora da dođete ovdje moliti i slaviti svetu misu, koja je najjači izričaj naše zahvalnosti Bogu. Hvala i Hrvatskom saboru i ovdje nazočnom njegovu predsjedniku i saborskim zastupnicima koji podržavaju ovu komemoraciju kao izričaj našeg svenarodnog pijeteta prema tim žrtvama. Žrtve nikada ne bi smjele biti uzrokom razdora i podjela, nego jedinstva i zajedništva u suosjećanju i osudi svakog nasilja, gdje god se događalo i odakle god ono dolazilo. Hvala i članovima Blajburškog voda koji desetljećima brinu da se ove žrtve ne zaborave. Pozdravljam ovdje i nazočne naše biskupe, monsignora Želimira Puljića, zadarskog nadbiskupa i predsjednika Hrvatske biskupske konferencije, monsignora Ivana Devčića, riječkog nadbiskupa i metropolita, monsignora Dražena Kutlešu, splitskog nadbiskupa i metropolita. Koristim priliku da mu izručimo čestitke i zaželimo Božji blagoslov, jer je jučer preuzeo upravljanje splitskom nadbiskupijom kao njezin ordinari. Posebno pozdrav i zahvalnost pomoćnom biskupu Đakovačko-Osječke nadbiskupije monsignoru Ivanu Ćuriću, koji će predvoditi ovo misno slavlje. Pozdravljam i tajnika Hrvatske biskupske konferencije Krunoslava Novaka. Pozdravljam i sve ovdje nazočne svećenike, redovnike, redovnice, te još jednom sve vas, dragi hodočasnici, i sve one koji nas prate i s nama zajedno mole posredstvom Hrvatske radiotelevizije i drugih medija. Molim sada oca biskupa da započne ovo euharistijsko slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Mir vama i duhom tvojim. Draga braće i sestre, kako nam je lijepim i srdačnim riječima svoju ljubav i dobrodošlicu izrazio dragi nam biskup Zdenko ovdje u svojoj Gospićko-senjskoj biskupiji na Udbini u predvorju crkve hrvatskih mučenika, gdje smo se sabrali da u zajedništvu cijele crkve liturgijski slavimo blagdan apostola svetoga Matije, ali i u jednoj sasvim posebnoj prigodi, da se u krilu svoga naroda zajednički spomenemo događaja koji su duboko urezani u povijesni hod našeg hrvatskog naroda. Obilježavajući 77. obljetnicu od kad je nepregledna kolona izbjeglica, vojnika i civila, koja je iz naših gradova i sela na samom kraju drugoga svjetskog rata krenula put Austrije, nadajući se zaštiti tadašnjih zapadnih savezničkih snaga, bila predana partizanskoj vojsci Jugoslavije 15. svibnja 1945. na domak austrijskog gradića Bleiburga, nedaleko granice sa Slovenijom. Bili su tu jednim dijelom i pripadnici drugih naroda. Za tisuće i tisuće naših sunarodnjaka bio je to početak novih tragičnih događaja.
započelo je ono što naša povijest pamti kao hrvatski križni put. Zahvalni smo što ih nakon više desetlje zabrane i nametnute šutnje smijemo spominjati, ostajući zgranuti načinom i silinom kojom su bili pogubljeni i do kraja obespravljeni, i što danas možemo slobodno naglas za njih moliti, kako nas na to pred smrću svakog čovjeka trajno potiče naš kršćanski poziv. Ne možemo na Udbini ne spomenuti prvog gospičko-senjskog biskupa Ninu Bogovića, preminuloga 19. prosinca 2020. koji se s izvanrednim zanosom trudio upravo na ovom mjestu oblikovati jedan, rekao bih, jedinstven prostor, pogodan za mnogo onih najtežih razdoblja i događaja iz hrvatske povijesti, a još više, da ovo mjesto bude odgojna riznica novim naraštajima, da bi u zahvalnosti i s ljubavlju mogli graditi zajedništvo svoga naroda. Upravo je on s velikom osjetljivošću i ljubavlju kroz više godina na dan 30. travnja, obljetnicu stradanja Zrinskoga i Frankopana, ovdje na Udbini znao dočekivati članove Hrvatskog društva političkih zatvorenika iz razdoblja komunističke vlasti. I oni su danas pridružili se nama na svom godišnjem okupljanju. S poštovanjem i zahvalnošću uključujemo u ovaj naš susret i spomen današnje 100. obljetnice rođenja doktora Franje Tuđmana, prvoga predsjednika suvremene Republike Hrvatske. Toliko je toga, predragi moji, sabrano u ovom našem današnjem zajedništvu. Toliko nakana i potreba. Zato se u slavlju ove Euharistije, iskrena i ponizna srca, mi najviše želimo otvoriti Božjem duhu, da nas on učini osjetljivima za blizinu i susret s Isusom Kristom, raspetim i uskrsnim. Samo po njemu mi danas prinosimo svoje hvale Bogu, za sebe i za sve svoje. I skrušeno molimo da nam se otpuste grijesi i da se smijemo nadati punim spasenja. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, za sad riješi grobom